20. travnja 2023. je danas. Zbog čega javnost niste izvijestili o tome u kakvom su stanju dva od četiri američka Black Hawka koja su prizemljena zbog određenih tehničkih problema? Dakle, nije uopće riječ o podatku koji sam rekao da se komunicira u javnosti, ali isto tako nije niti stvar velika. Dakle, piloti... Kakvi problemi su u pitanju i je li točno da čekate američke tehničare da poprave? Opustite da odgovorim, ne, nije vam točna teza. Ja ono što sam rekao će nekoliko puta, ja neću odbacivati i podrživati vaše teze. Pitali ste me za odgovor. Reći da uglavnom stožerno Pitali ste me za odgovor, ja ću vam dati odgovor. Dakle, prema podacima iz Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, na dva Black Hawka primjećeni su određeni indikatori koji mogu upućivati na određeni problem. S obzirom da, da se helikopteri nalaze u garancijskom roku, zatraženo je upravo to otklanjanje kako ne bi sutra bilo možda nekakvih problema izvan garantnog roka. Znači, to što mi je teza. I tu smo završili. Ne, nisu prizemljeni, dakle, oni su otklonjeni i već je jedna situacija riješena i bit će riješena druga. Dakle, dobro, oni su prizemljeni i ne lete. Dakle, potpuna sposobnost Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i u ovom trenutku ona nije upitna prema izvješću zapovjednika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Ali, ministre, vi ste upravo priznali tehnički problem. Dakle, upravo sam priznao da je postoji određeni indikator, postoji jamstveni rok i da unutar jamstvenog roka piloti i tehničari Hrvatskog ratnog zrakoplovstva žele otkloniti potencijalno problem. Je li Hrvatsko ratno zrakoplovstvo ikad preuzela u sustav uporabu ta dva helikoptera koja su nakon došla? Dakle, ulazimo sada opet u materijalno tehničke podatke, znate da ih ne mogu komunicirati, dugo pratite ovaj resor i znate da nisu te stvari za javnost. Je li ima problema na druga dva helikoptera? Dakle, evo kako sam i sad rekao. Kad će preostali helikopteri ruski put Ukrajine? Dakle, ne znam šta vam znači reći preostali. Isto tako, ovdje se pojavila teza koju bi ja trebao odbacivati ili prihvaćati, da li je nešto u državi ili ne. Znate pod kojim uvjetima je donešena odluka? Otvoreno ste o tome govorili u Odesi. Što sam rekao? Otvoreno ste govorili da će uskoro... Na tako lošem svom engleskom jeziku sam rekao da je vlada donijela nekoliko odluka, među njima jesu helikopteri i da će ti isti helikopteri onog treba biti što prije isporučeni. Kada? Ukrajini. Nisam rekao kada. S razlogom.